Bratine moje, danas kontrolišite vi naš dan u Minecraftu. Brate moj, impe, gdje si međe da jedan? Evo me, konjno jedna pošta, ima brat moj. Što radiš majmune jedan, šta ti je što skačeš ko kengur gor po krovu? Eko kengur ko majmunu slone jedan. Aha, dobro, ukratko ljudi moji, ja sam na YouTube communityu napisao da nam pišete šta danas radimo u Minecraftu i da vi kontrolišete naš dan. Impe je izabrao 5, ja mislim, koliko si izabrao, jel 5 ili više stvari? 1, 2, 3, 4, 5 stvari. 5 stvari, znači je Impe izabrao koje ste vi napisali i koje mi danas moramo da uradimo. Ono što ja želim od svih vas jeste da lajkujete ovaj video i da dobijete 100 eura od Impeta. Razumijete me, braćo moja? Što ne od tebe, a? Šta kažeš? Što od mene, što ne od tebe? Pa neka, pa ti si, mislim ti imaš više para, ja. Uglavnom, lajkujte video, lupte, subscribe, upalite zvonce i šta još Impe, šta još ima, još šta da kažem? Ima, neka opale like i danas svi stream u 3 sata nek dođu. A jaba, live stream u 3 sata na Trovo, link dole prvi u deskripciji. Uglavnom Impe Međede jedan, reci ti meni zašta je ovo ovdje, šta ovo ovdje služi, mislim šta predstavlja? To smo dobili eto na početku, čisto onako da imamo. Dobili na početku, dobro, šta je ovo, ovu hrana, dobro je. Dobro je, ovo će nam trebat i šta sada radimo Impe, ajde počni ti možda s tim čudom. Da odmah počnemo, jel? Počni, ja šta budalo odmah, sad jel nikad ljudi moji. Slušaj me. Slušaj. Mervan King kaže da nađemo 25 emeralda. Čekaj bolam, 25 emeralda, kad ću naći ljudi moji 25 emeralda, bolam bolest ti normalan. Nemam pojma, moramo da nađemo, moramo da poslušamo ljude, tako da vrijeme kreće sad. Aj čao. Au, jel piše možda vremena koliko nam treba za to? Pa ne piše, ali hajde da to što radimo. Dobro, dobro, znači ljudi moji, znaš šta je sreća Impe? Sreća je ta što ja imam dobar pikeks, razumiješ? To je sreća, buraz moj, ja sad nađem bukvalno mine i idem da minejem, razumiješ? A? Znaš šta je fazon? Šta je fazon? Onaj ko prije nađe 25 je pobjedio. Čekaj budalo, pa nije valjda se takmičimo nas dvojica danas? Takmičimo, ima i to. Impe, Impe, ja sam najbaus. Nisam računao da se mora bor protiv zombija, brate moj. Pa šta ću ti ja, majmun jedan kad najviš. Pa nije šta ću ti ja, konju jedan moraš mi pomoć, halo Impe. Šta je? Jao, kako sam pećen u glupu, našu ništa ja kopam direkt ispod sebe. Nemo da, oj, vidi ga, bravo. No jedna, samo kopaj kamen. Samo kopaj kamen. Ja šta ću već kopat međedno jedna. Joj ljudi moji, braćo moje, ste lajkovali video. Ako niste, lajkujte video i nemojte da zaboravite da dođete na live danas u 3 sata. Ja ako sad nađem emeralde, pa ja ću da pobjedim 100%. Oj, što ne? Šta je budalo? Kakvu sam pećinu pronašu. Ti pećinu pronašu? Kako, Jess? Svjestan, brate moj, znači nisi svjestan. Impe, slušaj, ja od prilike ne znam na koju su visini ovi emeraldi, oni mogu biti ali gdje hoćeš. Mogu biti gdje god hoćeš, to ti je reći. A, Impe, poginću. Poginću. Nemoj da pogneš, stalo jedna. Oj, ganjaju me oni mali, oni znaš što iz kamena kao izvjeru, znaš oni? E, oni me ganjaju, buraz moj, ništa ljudi moji, ja izgleda dok ovdje ne pronađem emeralde, tu jeste neku pećinu, neću pronaći ni emeralde. Šta je majmune? Možeš ti izaći lagano iz pećine. Što? Pa zašto sam ja pronašao? Možda vam pronaći, budaleto jedan, ja tek si išao dole. Pronašao emeralde. 25 komada, jes možda jedan pronašao, 25 komada, ne te... Tačno je 26. Ljudi moji, ovaj mene sprda. Lažiš govno jedno. Ne laže. A kaš pronaći, gdje mi objasni? Kad izađeš i kad kažem, ajde hoćeš izaći više. Čekaj budalo dok skontam, znaš koliko sam se jaukopao dole moje brate, ja ljudi moji, da li je ovo moguće? Ajde izađi da te objasni. Slušaj, ja mislim da ti mene lažiš, buraz. A ne lažem, ajde izađi da vidiš. Pa evo izlazim, o Impe koliko sam blokova iskopao pa ti neš vjerovat, buraz moj, pa ja neću odavde izaći do zori, ljudi. Šta kažeš? Reku ukopo, jel si očinu neku pećinu? Ma ukopo se, bola, nisam mogu naći pećinu. Eto me idem, buraz, znači samo što nisam. Eto me idem prema selu, ja prosto ne vjerujem. Slušaj, odmah da ti kažem, ako je neka zezancija, znači tu će znaš da si ti izgubio. Zezancija, sve legit, sve kako treba, tako da ništa si ti ne vrši. Samo izađi še, majmune. Eto me, majmune, vidim ti nemtek tu si negdje. Dođe da ti objasnim. Dobro, eto me, gdje da vidim te emeralde prvo. Emeralde, evo, jel vidiš emeralde? Ti govne, ta stvarno našao diamond, ovo je emerald. 26 komada, eto, jel ima 26 komada? Otkud ti ovo, da me reci, otkud ti ovo, konju jedan? Kontaš ti otprilike gdje smo mi trenutno? Pa u selu, ja kontam. Jel ti palo na pamet da provjeriš imao koji seljak da li nudijem? Ja, ljudi moji, ja sam budaletna ispo. Pa kako se ovog sjetio konj? Ja mislio, pa Impe, halo. Kako sam sjetio, pa nam ja ili najbolje... Čekaj, dobro, jasno mi je to. Nego, gdje ti meni reci ovo, buraz moj? Šta su on tebi tražili za ove emeralde? Hranu mi je ovaj dan tražio, a bilo tu farma, znači znaš kako sam lagano uspio da nađem. Ovo nije moguće, ljudi moji, mene neko zajebava, sve u svemu, znači, a šta je ovaj brat napisao da... Da nađemo 25 emeralda. Pa ja, nije napisao kako da nađemo, znači pobjedio si. Pobjedio sam, a hoćemo li dalje, a? Idemo dalje, ajde čitaj drugi taj komentar, čitaj drugi komentar. Kaže, ubij Impeta, ha? Šta da uradim? Da ubijem tebe, jel? Nemoj! Jesam dobro čuo, jel? Što nemoj? Eto ga, to je to, ajmo dalje. Ajmo dalje, ovo je bilo jednostavno. Okej, ajde dalje, čitaj treći komentar. Ajmo dalje, kaže ovako. Nikola Pavasović kaže, nađite dijamante i iskopajte vi ih. Molim? Nađite dijamante i iskopajte ih. Ljudi, molim pa, jel vi nas trolujete, šta radite, bratine moje bola, halo? Sad nađite emeralde, nađite dijamante. Impe, sad ćeš morati i ti da kopaš. Čekaj. Našao pećinu. Nisam našao pećinu, ali imam novu ideju. Ja našao pećinu. Ajde, a ti našao pećinu, je dobro da si našao. Sam da ja provjerim možda ovi neke čestove, razumiješ, u selu. Možda postoji. Zamisli, burazer. Jebi ga, ne postoji, burazer. Šta ne postoji čest, ne postoji... Šta ne postoji? Pa postoji čest, ne postoji diamondi u čestu. Ja mislim da je to bilo samo u starijim verzijama, nisam siguran, ljudi moji, pišite dole u komentarima. Čest našao pećinu, konju ona jedan. Ima tu neko brdo i samo idi naprijed. I tu je pećina. Ljudi, ovaj mene trolluje, znači ja mislim da ću opet morat kopat dole, znači Impe, gdje si otišao, molim te mi reci. Ja peć nema izašao na površinu, ja ne mogu da vjerim, moram naći neku površinu. Dobro, Roki, ljudi moji, ja mislim da ću ja ovdje da pobjedim, samo da ja pećinu nađem. Šta kažeš? Ne, ja to dopust neću. Znači, za emeralde sam se sjetio. E pa i dijamante. Samo da ja pronađem što nadne... Slušaj, Impe, ja sam već otišao pofino, buraz moj, ja još uvijek nigdje ne vidim pećine. Možda je tu negdje, 100%, nije tu negdje. Ljudi, ja sam predaleko od sela otišao. Ja sam stvarno predaleko od sela otišao, a neću to da radim. Znači idemo ovamo negdje. Pa možda i pronađemo šta. Ali bojim se da od te priče nema ništa, tako da ja se ukopajem dole. Šta je, majmune? Ja našao drugo selo. Kako sad drugo selo? Gdje si otišao? Ogromno selo, ogromno. Ako ovdje ne bude u čestom... Slušaj im padne, brate moje, znači halo, ja mislim da sam od prilike, imam ja još pofino da kopam, ja mislim da sam od prilike direktno ispod Dajmonda, tačnije iznad Dajmonda. Šta kažeš? Našao reko čest, ali nema unutra. Šta je, bale? Ne možeš lagat, ba možeš pričat nekom drugom, Impe. Impe, nemoj to rad, burazer. Impe, bol, nisam ni počeo kopaš, šta je, jes materijit našao? Jesam. Laže ljudi, ja ne vjerujem, Impe. Što ne znaš koji su čestovi, nije niču za što ima. Pa dje, selo, vidi ovdje, evo zlata, to je to, 100% su ljudi moji ovdje negdje i diamondi. Impe. Žao mi, možeš izaći, pošto ja sam ja već tu pronašao, brate. Čekaj, čovječe, kako nađem u razvoru, pa... Ne, vraćam se. Nije uopšte daleko što ne selo, nije uopšte daleko. Sad ćeš da mi pokažeš, nemoj da si uzmu te stvari iz čestova. A da ne, aj vratit ću, nije problem. Vrati, eto me, stižem ja tu. Gdje je to selo Međede 1? Evo, pa čuj gdje je to selo, samo idi prema severu, eto gdje je selo. Prema severu, znači to je tamo u ovom negdje pravcu, iza ove planine da nije, jel? Nije za planine, mislim, samo prođe ova drva i to je to. Samo drva da prođem i to je to, dobro. Dobro, ja ću znači ipak ovako prvo da spopnim na planinu pa ću onda im padine. Slušaj, ako si me zeznu, ja ti i dalje ne mogu da vjerujem da si našao Dajmonde Međede. Evo ti dođi da vidiš. Gdje je selo Međede? A ti nešto došao šone? Pa jel me vidiš? Konj neki. Mrš govno ono jedno, mrš konjino jedna. Impe, nemoj me trolovat, ovdje nema nikakvog sela Međede 1 izgleda ima ljudima. Eto te konjno jedna, hajde. Pa konjno ona jedna, čekaj budaletino, pa kako ovo upala? Pa kako ja ovo nisam vidio? I, gdje si ti sad? Evo me, vidiš. Aha, vidim te, pa gdje neću vidjeti toliko u glavuđu, vidi glave, balan, koka. Evo me vidio ovdje pećina, evo me idem, konjno ona jedna. Ljudi moji, ja se iskreno nadam da vi čujete ovu budalu, koliko ga ne čujete, gdje je? Impe, pa tu sam emeraldi. A nije tu, čak, dođi vam. Impet, jesme to istrolovo, jel konjino? Nisam, ozbiljno kažem, bilo, stopo. Joj, govno, ono je jedno, ja džaba volko prepješačio, mogu sam dosta dajmonde naći. Jel ima? Ubiću zijeca u tebi. Nemoj! Što me troviš? Evo ovdje u ovom častu, zaznam ja tebe malo. Impe, bolje ti bježi. Nema šalio te ja vamo. Slušaj, pa šalio si ti malo, ja ovo sad mogu računati kod svoju pobjedu, ali neću biti bezobrazan, slušaj. Pa halo, idemo da tražimo dajmonda, znači moram, mislim idem ja da tražim za tebe, ne znam, marš odakle. To je moja pećina. To je moja pećina, au, Impe. Oj, lava. Impe, nemoj me prat, molim te. Eh, ti nemaš blokova, ti nis kopao ništa. Imam, ko rekao kopao, ja šta nego, vidi drta. Nemoj budalo. Eh, šuti. Šuti sam polako. Oj, kad ne upade u lavu, usro sam se žida, prostite ljudi moji, šuti. Joj, kad ne upade u lavu. Nemoj me sam prati, sam me nemoj prati, molim te. A gdje ću drugo da idem? Pa nemoj me prati, šta ja znam, idem na drugu stranu. Obama, ti idi, gdje hoćeš drugo. Gledajte, ja odo dole, znači ja odo ovako dole, ljudi moji, poželite mi sreću da nađeš onadim, brat, te dajmonde. Impe, Impe. Šta je konju? Našao sam... Šta staško? Maravin sam našao budaletina jedna, ajoj. Pa ovo, Impe. Impe, napadaju me mali zombi, ima li šta gori od malih zombija? Ubij ih, konjima jedno. Pa neću da ih ubijam, burazer mu, ajde, molim te, bože, jao, Impe, ja ću pomnim burazeru, ja ću pomnim to ovde, od 100%. Evo, eto me da ti pomognem. Ne možeš mi pomoći, Impe. Kako te mogu pomoći? Ne možeš mi, ovo je moje ovde, ovo je moje, ne dolazi vamo, znači ništa me ne interesuje. Ogini konjno jedna bolina. O, ljudi moji, ja sam nebao, šta sad da radim, osjećam im padne da su ovde dajmondi. Slušaj, osjećam da ovi majmuni ovi da brani te dajmonde, razumiješ, i da su tu negdje. Dobro. Samo da vidim gdje su budale, dobro. Znaš šta mi je najgori? Najgori su mi ovi mali majmuni. On su mi najgori. A ubij i on, eto ja najgori Tjernko, da ti njih najgore ubiti. Pa šuti, nemam mača, nemam ništa, budaletno jedan, nemoj me nervirati džaba, opa, moramo ovo nekako da redukujemo ljudi, opa, sam polako, to je to, sad će se ovi da... Šuti, šuti Impe, to je to Impe, opa, dobro, jednog sam ubio, jo Impe, da znaš šta je ovdje zombija, Impadine, Impe, ovo je farma zombija, buras, znaš šta je sreća? Znaš šta je sreća što su u vodi, pa ne mogu mi ništa. Opa. Isto ga udaraj. Impe, nemoj smije dolazi, oj, pomaži molim te. Ajde, ti se bori s njima i pokušaj se nekako da izboriš. Jo, Impe, burazere mu. Opa. Impe, ja ću o, dajmond ti Impe. Šta? Dajmonde sam pronašao, ne važi se. Ljudi, pobjedio sam, vidjeli ste i sami da sam pronašao dajmonde. Aj, ja konto, iskopo si i konjno jedna. Impe, iskopo, ali nemam nijedan kod sebe. Pa nema veze, našao si ih. Pa jel to, jel sad to važi? Pa ne znam, ako hoćeš evo dođi ti do... Ma važi se, ja šta nego evo dođi uzim. Čekaj, eto me ponovo, ali ne znam gdje sam se sponovo, tu sam negdje konjino. Impe, halo? Joj, ništa se ne... O, jebem ti, fesi mobove. Bio sam peaceful da nema mobova, pošto realno ne trebaju nam ovdje. Dobro je, radimo sve što nam ljudi kažu. Dobro je, Roki, gdje su moji dajmond? Evo dajmonda, evo svega, moje brate. Meni jedan. Šta će ti bolan, šta će? Imam 10 Impe. Staniš one, moram ti iznenati sa sljedećim dodatom. A čekaj, što imam? A, pa Fortune 3 imam na pikex. Kako on je, slušaj, moram ti iznenati. Ajde, šta? Knježević Đorđe kaže, nađite dijamante i bacite ih u lavu. Molim. Pa stani, jel ovi, pa dobro, faktički mi smo našli dajmonde, jel tako? Pa ja, moramo ih baciti u lavu. Pa to je to, pa samo lavu da nađemo, šuti. Pa šta tebe okej da ih bacimo u lavu, jel? Pa šta da radimo, jel čovjek rekao da bacimo u lavu? Ajde, bacaj, sam da nađemo. Pa ja šta sam da nađemo, tu je negdje, a vidiš da moram, Impe. To je to, ovo se savršeno uklopilo. Pa Impe, nije rekao čovjek da se ja bacim u lavu. Jaj, konju jedan, pa kako sam upao, jes mi ti iskopo blok? Jesam slučajno. Pa usruo se da Bog da slučajno, ja tebi da kažem, čekaj, idemo. Opa, jel sve? Sve moramo sve, a? Sve moraš baciti. Aj, evo bacio sve, žali Bože, odaše i svi dajmondi. Imamo li još šta je? Ima još jedan zadatak, hoćeš da ti kažem, sad ili kad izađemo? Pa bolje možda kad izađemo, osim ako nije u pećini taj isti zadatak. Jel ima slučajno Aerona možda sasvim? Aerona, čekaj. Nema veze, evo imam ja, napravit ću nam kofe, hajmo sad gore. Što? Šta je reći? Pa čovjek nam kaže skočite sa 200 blokova u jedan blok vode. Au, ljudi moji. Evo nas, izašli smo konjuždara jedna i šta sad? Znači tu blok vode i moramo da se penjimo, jel sad gore? E sad, 200 blokova! Slušaj, znaš šta mi je fazon? Znači to ti 200 blokova, ja mislim da ti to malo jače od 3 steka, jel tako? Ja sam pokopao dol kad sam tražio dijamante. Ja iskreno ne znam da li imam, pošto ovdje, razumiješ, imam svega i svačega, ali ja ću da krenim, pa ako gdje zapnim, buraz moj, ja ću da iskoristim tvoje blokove, tako da slušaj me ovako, stan tu do mene i pošli se grad gore, idemo, znači 2, 3, 4, 5, jel brojiš ti, broj ti materije, nemoj majke ti, znači, ajde od prilike ćemo da idemo. Pa majmune jedan sačka, sad ću ja sići, joj. Šta uradi budaletina? Trenutno smo na 64. nivou, moramo ići pored 264. Pa to je to, kratko i jasno, znači ovo će da bude laganini. Impe, halo? Šta je? Pa men se Facecam ugasio budaletno, jedna mi se još popijel nismo. Facecam je onak se ružan konj. Čekaj, koju ti reče visinu da moramo, na koju visinu moramo biti? 264, ali ja ne znam da luk ne može. Pa ja to sad prokonta, moj brate, ja mislim da je u ovom Minecraftu 1.16.5 najviši blok buraz moj 254, ako se ne varam. Ne znam, ljudi da pišete mi dolo u komentarima. Onda do maksimuma pa ćemo vidjeti. Može, pa skačimo, ali iskreno znaš šta ću ti reći? Ja čisto sumljam, prosto ne vjerujem da ću ja pogoditi ovaj blok vodi. Ako pogodim, svaka mi čast. Slušaj, padine. Nema šanse, brate. Pa ja je još malo i ne vidim, burazere. Ja isto. Ide mi sad ovo objasni, kako si ti tako brzo gradiš, kako sam stigao u konjinu jednu. A ti bio stao, ti pričaš nešto, ja se gradim. Pa dobro, ja pričam, budalo, moram pričat s ljudima, malo ovo ono, razumiješ me i ja im, pa ja neću ima dovoljno blokova. Evo, bacu ću ja, ništa s tebe. Hajde, baca. Uhvati! Jes bacio, to je to, uhvatio lagano, dobro je. Dobro, ima dovoljno, 230, ajmo onda skočiti odatle. Nemoj, još gore, 264, ništa me nemoj pita. Ljudi moji, ja ako preživim ovo ne znam, daj mi još blokova Impe, ja nemam više. Još, čekaj. Otkud te, kad si ti toliko iskopao blokova? Ma kop, kad si ti dole upao u ravim, čovječe, ja sam onda kopao ko konj. Ja, pa, ali dobro i ja sam kopao budaletno jedna prije to kad sam tražio emerald. Šta je? Joj, do duši iskoristio sam to. Jel, majke, maksimalno, jel? Maksimalno. Ne možemo više. Ne može više, to je to, ne veze, ajde nije... Impe, oblak mi smeta, oblak smeta, meni ne smeta, hoći ti prvi ili ja? Hoću, ja ću prvi da skačem. Jesmo mi budale što? A što mi nismo ovako ogradili tamo vodu, evo, ko što smo sad i samo skočimo između blokova i to je to. Impe, halo, imamo bunar dole, hoćemo probati u bunar skočiti. Ne može, jedan blok mora biti konjino. Ništa, evo ga, ja idem prvi. Šuti. Ej, jebi ga. Pogide što nadim brat brzinom svjetlosti, bilo je i bliže nego što sam mislio da će da bude, ali šta da se radi, Impe, jesi li ti još gore? Ja šta sam neko gore, sad mi oblak smeta, daj mi ovako reci što ne vrate. Koliko je daleko taj blok, mislim ta voda. Dva bloka je daleka. Jedan ima samo između, jel? Jedan ima između, tako je. Idemo, 3, 4 sad, opa. Ne, pa 2 između ima, kontaž. Konjno jedna. Šutne veze, ajde uspjećeš. Bravo majmune, bravo kralju, bravo konjuždaro jedna. Ljudi moji, ja mislim da je ovo bilo i više nego idealno. Pišite nam dole u komentarima da li možda želite neki part 2, razumiješ, jel tako Impe, vrate moj, jel tako? Tako je. Znači, nadam se iskreno da ste uživali u ovom videu, ukoliko jeste ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brate Impe taj i to je to. Veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, poj.